odlično mjesto i odlična prilika za savjet, peti po redu za vas koji ne zarađujete više od 3000 eura, a htjeli biste ili željeli biste. Današnji savjet se zove pravilo koga jebe ili jebi ga. Šta to znači? Znam da zvuči prosto, ispričavam se onima koji to misle, ali to su riječi koje svakodnevno koristimo u razgovoru i idealne su za ovaj savjet. To znači da velika većina ljudi koji se susretne s vama apsolutno ne zanima ni ko ste, ni što imate, ni što oni mogu dobiti, bla bla bla, bla bla bla. Otprilike, ako potrošite 100 eura otprilike i targetirate neku publiku, 200-300 tisuća ljudi, dobit ćete jedno 50-60 tisuća ljudi do kojih ćete doći. Dakle, nećete doći do velike većine ljudi. Od tih 100 tisuća ljudi, na primjer, koji su mogli vidjeti vašu reklamu, njih oko 2% će reagirati, oko 2000 ljudi, što znači za 98 tisuća ljudi apsolutno niste važni, apsolutno niste bitni. Od tih 2000 ljudi koji je reagirao na neki način, otprilike 10%, oko 200-tinjak će obratiti malo ozbiljniju pozornost na to što radite, što znači da nekih 1800 neće, opet veliku većinu apsolutno to ne zanima. Na kraju i kad dođete do nekve konverzije, ako imate konverziju negdje 25%, što znači recimo 2 od 10 ili 20 od 100 ili 200 od 1000 ljudi koji kupe, to još uvijek znači da 8 ljudi od 10 s kojim pričate neće vam potrošiti novac, neće napraviti ono što vi želite, odnosno kupiti od vas, što znači da opet većina neće napraviti ono što vi želite. E sad, možete se nervirati, možete razmišljati, možete razbijati glavu sa njima, a možete reći koga jebe. Dakle, za sve one ljude koji ne zanima ono što ja radim, za sve one ljude koji nisu reagirali, svi oni ljudi koji nisu napravili što mi želimo, nisu shvatili što im to mi nudimo i nisu kupili naš proizvod, apsolutno jedne sekunde nemojte trošiti vrijeme na njih, nego se bavite s onima koji jesu. Dakle, ako ste potrošili novac, razmišljajte o tome šta je sljedeće da se obratite onim ljudima koji su reagirali na vaš sadržaj. Ako ste dobili ljude da se prijave u nešto, razmišljajte ne ko se sve nije prijavio, nego oni koji jesu, šta ćete im pokazati sljedeće. I oni koji kupe od vas, razmišljajte ne onima koji nisu kupili od vas i kako ćete ih nagovoriti da kupe, nego onima koji su kupili od vas i kako ćete im dati više kako bi oni bili zadovoljniji i kako bi vi bili sretniji sa svojim poslom, a onda kako bi se to odrazilo možda na preporuke, ponovnu kupnju itd. Dakle, današnji savjet je pravilo koga jebe.